Devet bendova dobilo je priliku predstaviti se publici. 22 filmska uratka su na platnu. Stručni žiri odabrati će i najbolje literalno ostvarenje. Es Hercegovina Fest 16. godinu zaredom uspjeva poticati mlade da stvaraju. Kvalitetna glazba na dvije razine. Dakle, kvalitetna glazba u smislu mladih neafirmiranih bendova koji na ovoj pozornici pokušavaju iskoristiti priliku koja im je pružena za širu afirmaciju i naravno kvalitetna glazba u onom, ajmo reći, kao neslužbenom, nenatjecateljskom programu. Festival je prepoznat izvan granica Zapadne Hercegovine. Regija je puna mladih talenata koji se žele pokazati u pozitivnom svjetlu drugima. Svake godine širi se krug prijatelja festivala. A to su i književnici, i glazbeni kritičari, i glazbenici, i glumci koji dolaze sa nekim novim idejama i dovode ljude sa sobom na festival, jer kako je njima bilo dobro kad su došli prvi put, tako ne samo što dolaze ponovo, nego i dovlače sa sobom ljude. U ovogodišnjem programu planirane su filmske književne radionice. Tijekom festivala i likovnjaci pred publikom stvaraju svoja djela. To je jedan apsolutno hvale vrijedan projekt i za animiranje mlađih ljudi da se počnu baviti raznim vidovima umjetnosti, a i da lokalna publika vidi neke od najvećih umjetnika koji dolaze ovdje nastupati. Večeras će osim bendova u konkurenciji nastupiti bendovi Vatra i Krijes.